Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, evo nalazimo se u Preradovićevoj ulici, idemo do Pupovčeve nekretnine koju mu je dao Zoran Milanović i javno rekao: srami se bjedniče, uživaju nemoralno stečene nekretnini u Preradovićevoj, moja greška, trebalo je to prodati i podijeliti siromašnim na Glini, Petrinji i potresnim područjima. Znači, evo sad ćemo se približiti prema to, evo tu je nekretnina, evo tu je. Evo to su te nekretnine. Evo vidite ovo. Ovo je zgrada. Ovo je nekretnine od Milorada Pupovca u centru Zagreba. Ovdje je nekad bila borba. Znači, borba. Znači, borba nekad bila. Tu je bila tiskara i novine. Znači, komunističke novine. Tu nekretninu je dao Zoran Milanović Pupovcu. I ovo tu desno, znači tu je nešto iznajmljeno. Tu je bila neka tiskara, borbe. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, nalazimo se u Preradovićevoj ulici ispred nekretnina od Milorada Pupovca, zbog kojega je prozvao, ponovno ponavljam, Zoran Milanović. Nismo na strani ni Milorada Pupovca ni Zorana Milanovića. Zoran Milanović gura za predsjednicu Vrhovnog suda Zlato Đurđević, dijete majora JNA i strica četnika, a i Milanović i Pupovac dolaze iz istih struktura komunističke partije, četničke partije, tako da je sukob oko toga. Znači, oni su sad u sukobu zbog ko će biti predsjednik Vrhovnog suda, pa je Zoran Milanović, ponovit ću, izjavio: srami se bjedniče, uživaj u nemoralno istečenim nekretninama u Preradovićevoj, moja greška. Da, ovo je bila državna imovina i za vrijeme vlade predsjednika Milanovića, SDP-a, on je tu nekretninu koju ste vidjeli poklonio Miloradu Pupovcu. Trebalo je to prodati i podijeliti siromašnima. Srpski narod prosjeće u Hrvatskoj kada se otarasi tebe i tvojih lopova. Menice koje si naroljao kao moj promatrač u Europarlamentu, da si čovjek podijelio bi siromašnim ljudima, a ne kupovao kuće i stanove. Znači, zamislite se vi koje su to dnevnice, kada je on mogao za te dnevnice kupiti kuće i stanove. A to mu je sve omogućio Zoran Milanović. A njih obasipao darovima
onog čarčiškog ološa iz Beograda. Znači onu čaršiju beogradsku je davao darove i to čak Milanović zna, pa i to je napisao. Znači dobro je da se oni tuču jedan protiv druga, bar evo istina izlazi na vidjelo, ali nije Pupovčeva ova nekretnina samo ta, on je dobio, ima tu još nekretnina, evo možda snimit ćemo još jednu nekretninu, pa drugu nekretninu ćemo sad snimiti u samom centru Zagreba, koje ima i Srpsko narodno vijeće, daje mu milijune eura, mu Plenković daje, nekad mu je davao Milanović, sada Plenković. On je jedan od najbogatijih, najmoćnijih ljudi u Hrvatskoj. Da, Milorad Pupovac je jedan od najmoćnijih i najbogatijih ljudi u Hrvatskoj, samo zato što radi protiv interesa Hrvatske države i hrvatskog naroda. Hrvatice, Hrvati. Znači, na vlasti su izdajnici, na vlasti je mafija, kriminalne organizacije koje se bore samo da pljačkaju, da vas osiromaše. Ne zanima njih kako vi živite, ne zanima njih zašto moraju vaše djece odlaziti u Njemačku i druge zemlje, ne zanima njih zašto umirovljenici moraju kopati po kantama za smeće, tražiti hranu i skupljati boce. To njih ne zanima. Oni su samo sebi važni i samo gledaju što će više zgrabiti, opljačkati i ukrasti. Hrvatske narode, Hrvatska nije slobodna, oslobodimo Hrvatsku, bez borbe nema slobode. Bok i Hrvati za dom spremni.